šta reći, vrijeme znamo svi kakva je kriza u ekonomskoj na ovim prostorima, ali vidite da se po ovom što smo mi u protokloj godini uradili, ipak dogodili neki kapitalni projekti u smislu što je najzanimljivije za građane i za medije, naravno, što se da i vidjeti. To u prvom redu mislim na dovršetak ove kanalizacije kroz grad koja je, to smo nazvali ga, možemo reći, i povijesnim projektom. Nažalost, volim da nije, da se nije dogodio u moje vrijeme, da se dogodio nekad prije, ali evo, mi smo ga uspjeli, iako je iskreno kažem, strah me je bilo, više strah, malo su se primojavao izrebe tog projekta i on je se, istina je, malo izbudio preko nekih rokova, ali ja nisam uopće iznenađen, jer jednostavno to nije moglo ići brže zbog okolnosti i svih tih problema u prometnici koji su postavljene, nisu to moje postavljene instalacije koje su postavljene u prometnici. Ja sam zadovoljan sa izvedbom ovog projekta te kanalizacije koja je uistinu problem u širokom vrijeme. Naravno, bit će problem i dalje dok se ne završi prečistač i još ne prošire ovi kolektori u oba pravca i prema Otrojima, u sva tri pravca Otroj i Pecara i prema Otrojima. A imamo i mogućnosti i izgleda da će se to dogoditi, procedure su već u tijeku, da će to u narednoj godini nastaviti sa izvedbom ovih kolektora prema Otrojima i prema Pecara. Uistinu veliki projekat u svakom pogledu i najteži dio smo završili. Ovo ostalo što ćemo raditi, to vas baš ne pribojava jer puno je jednostavnije u svakom pogledu i teren, a manje je instalacija tamo gdje će prolaziti. Dogodila je se veliki projekat, a dogodila je se škola. Isto projekat kapitalni. Sve zajedno, mi smo tu kao općina institucija od rješavanja pitanja privatizacije poduzeća, novorenta, no ne na ugradnje zanatstva koja je tu na tom lokalitetu bila, rješavanje pitanja, mi smo prihvatili obveze bivših djelatnika i riješili, to je koštalo nekako pola miliona i sa ovim cijelim projektom, to je nekako 4 miliona baraka, ta škola je se ukupno koštala. Kako se to sve dogodilo, znamo da su ova kanalizacija se financira iz kredita ovih Europske investicijske banke, jednim dijelom kredita, jednim dijelom grad sredstava, a školu smo počeli, znamo, sa 1.300.000 od federalne vlade, od neke bivše predsjednika mandat prije ove završnje. Smo počeli, ostalo smo s svojim vlastitim sredstvima sa izvođačem napravljen razmarja financijski, gdje se na koji da ćemo financirati stvar još 6-5 budu referencijati i plaćati taj razvoj. Škola nam je jako potrebna bila i koliko čujemo od prosječnih radnika da su se tu puno uvjeti poboljšali. Mi imamo potrebu još jednu školu raditi i morat ćemo raditi na projektu, a to će biti u sklopu Duhanske, najradite Duhanske stanice, strukovna škola i možda i više od toga, ali imamo planova i potreba i na tom ćemo raditi, budu se pripremati. Jer preduvjet je da bi se ovakve stvari projekti događali jedan sustav pristupa, to stalo je vršava da bi već 10 godina načelnik, čini se to je 10 godina, dosta brzo prođe i koliko god vi uradite, uvijek će toga faliti na terenu tih nekih kapitalnih
Želja bi bila da se u narednom periodu, narednih par godina, ja sam mislio da će se to dogoditi u ovom mandatu, ali nije zbog ove krize i županije i federacije da ne govorim, gdje nismo sa županijama imali nekakve suradnje, koliko toliko, treba mogućnostivati sa federalnom razinom, vrlo malo, vrlo malo i nimalo. Ja se nadam da će naravno mandatu to biti povoljnija situacija i okolnosti, gdje ćemo moći doći do tih sredstava na koja imamo pravo i privesti kraju što se tiče ove poplavne infrastrukture. Mi smo u protekloj godini, kad se tiče vodovoda, završili gdje smo zajedni Dušići. Isto značajna investicija. U ovoj godini Dušice su završene i Smokinje, dio Raspe. Smokinje pripada čupaju dio Raspe. A danas smo sad, dobili smo na vodospreme, vodospremu imamo i cijeli su došli do ovog sela. I uz organizaciju, a činim se da su se i naše i dobro organizirali, da bi u narednih pola godine, ja se nadam, i Rasto moglo dobiti kompletno vodovod. Iza toga nam slijedi i u tom dijelu i Buhovu. Buhovu smo nešto prošle godine iskoristili gdje je pošta pa svoje instalacije, pa smo položili u cijevi, jedan veliki posao urađen. Uskoro ide natječaj za vodospremu i taj dio bi i Buhovu uz, naravno, organizaciju angažiranje građana Buhova, da bi oni mogli riješiti sekundarnu mrežu, a naša organizacija bila i zbog toga dignuti vodu na Polugrnu. I cijevi su dalje postavljene i vrlo brzo bi se moglo ukoliko se da financijski pomognemo poduprijeti, ali to ćemo morati naći načina. Tako da je taj dio ako možemo nazvati, periferniji dio općine, što je ovako bio prvo upitan za vodosnabdijevanje, ipak pokazat se da smo u pravu bili što se tiče i dovoljno sudjelovanje u zajedničkom projektu sa općinom Grude, dolaženje vode Vedovića i rješavanje Dužica i Rasta sa Vedovića, tako da mislim da smo tu u pravu bili, da su oni govorili zašto i druge općine, ali ipak ima ljudi koji o tom koji više znaju i pokazalo se da smo pravi. Tako da ostaje još dovršetak Čerina, Čerin nešto imaju već upustili, ovaj dio primarne mreže je uglavnom urađen, sekundarna jedan dio pripada dole već imaju vodu i ovaj dio kako zovu u ovom dijelu središta Kučarina se može već prikačati, tako da bi trebali tu završiti Baniće i jedne druge u narednom periodu. Botići, Rokovići. Ostaju i godinu svoga Vojtića smo nešto smo pokušali i moguće da ovoj godini dovedemo vodu do sela do Vojtiće i onda je tu već mogućstvo sveća da se veđene i doživaju. A što se tiče Vrkovića, to ćemo morati tu dati napora da dovedemo vodu isto u primarnu mrežu do sela i onda će to ići. Krešpolje nam je rješeno, a Krešpolje je rješeno napola, sa njihovim pumpanjem iz Crnašnice. Mi smo doveli tamo negdje do blizu vodospreme i treba napraviti vodospremu i onda bi se Krešpolje uglavnom sa nekih možda par miliona maraka. Nije malo, ali nije to ni tako strašno, to moramo naći način osigurati jer naše gospodarstvo daje, u stvari naše gospodarstvo nije palo i doprinos ukupnog razvoju društva, ovoga društva i države daje i sad skoro
skoro isti godinu stalno, ali nažalost zbog nepoštenog sustava nevraćanja sredstava tamo gdje se, da se barem propričamo da više vraća, gdje se više stvara i nedeminivanja čak i zakona. Mi gubimo za godinu dana na popisu stanovništva, nešto 300-400 tisuća maraka. Tako da bi moglo se puno više toga i pored ove krize da je ovo uređen sustav, ali ovo je nažalost takav, da je uređen sustav gdje mi lokalna razina puno ovisi o višim razinama, a svi ovi i međunarodni i ostali, svi govore kako treba jačati lokalnu razinu, kako treba približiti građanima sve ove mogućnosti da odlučuju šta će raditi i graditi, ali nikako to da se dogodi. Bilo bi mi drago da se u narednom periodu i poslije ovih izbora jesenski stvari nekako bolje poslože, jer ovo je na štetu sviju, ovakav sustav je na štetu sviju, jer to odgovorno tvrdim da je bolje rasporediti ova sredstva koja se troše, a znao bi da se puno para potroši na nekakve političke dilove, a znamo svi kako se slaže vlada u federaciji i koliko je treba vremena, pa su to financiraju se gluposti, a ova ona nekakvi projekti trpe. I mislim da je to vrijeme da ljudi, barem se tiče ove komunalne infrastrukture, riješe ovo osnovna pitanja i kad to riješimo, onda ćemo biti na razini više od neke razvijene zemlje, neki dan slušamo negdje. Mislim da je Južna Amerika, da sad Južna Amerika ima i nezini, ne nezini, sve nekakvi. Gdje sad razmišljaju u skupljanju ove kišnice. A mi svi imamo četvrde tako kad bi riješili ovu vodu gradsku, a imamo ovo Čatrnje, gdje bi Čatrnja je sigurnost danas sutra zbog bilo kakvih nekakvih havarija ili na vodovodu ili zračenje tako da ako ima Čatrnje vode, on može biti miniji nego onaj ko ovisi samo o predskoj vodi, tako da evo, ali ovo je mala digresija. Neka mi riješimo ovo što trebamo i što radimo već i trebamo, malo i do sada pričati o tim vodovodima. Ali evo, nažalost, znamo svi da u ovim krajevima sustavi nisu nas mazili i jednostavno nismo bili na razini na kojoj su neki bili manje razvijeni od nas. A mi nas spadamo po ocjenama u razvijene općine, evo postali smo i grad i moramo istinu potrudit se da i pored tih ovih osnovnih parametara i elemenata po kojima smo dobili tu titulu časnu grada, moramo možda malo više ponašati se kao građani pod navodnim znacima u smislu svojih obveza na svih nas široko obriježa, a znamo svi gdje imamo problema od bacanja i komunalnog otpada i neplaćanja i tako dalje, tako dalje. Evo, ja ne znam, bravo je moje, desetak minuta, ja sam mogao doći. Malo više, Malo više, ovo je osnovne stvari koje meni ne trebaju nikakve natopice. Ovo, ja stojim, ja spavam i ustajem sa ovom priču sam, a evo i ovdje imate vrlo kvalitetno je drago to sažujemo na ovaj letak za obilježavanje zdravlja općine, gdje praktično imate skoro puno toga. Upaćeno vam sad ovih nekih detalja, svite, ali nisam pomenuo ovdje vodovod. Rješavanje ovih kanala, to je kao vidite kako se vrlo značajno 6 miliona maraka investicija za rekonstrukciju kanala za navodnjavanje. To je isto projekat značajan. Ja mislim u tom segmentu da će široki napraviti neki iskorak. Dan općine nije samo dan općine, ovo su dan
namjer općine, a ujedno je Blagdan Velike Gospe i patron Rupe Široki Brijeg. I kroz program obilježavanja i priprave za Blagdan Velike Gospe, ovaj dani se međusobno i potpunjuju i kružuju. Znači, možemo reći da je dan općine i Blagdan Velike Gospe biti jedan blagdan. Nešto o radu općinskog vijeća od prošlog saziva do danas. Veliki broj odluka, rješenja, zaključaka koje se odnose na dvije odluke, sve već odnose na proračun, izmjenu proračuna, odluka zaduženju, o zaduženju, kreditnom zaduženju, razne odluke iz oblasti urbanizma, da se nabrajam, onda imajući pravi odnosa, razne rješenja, imenovanje. Uglavnom, moram zahvaliti ovim putem našim vijećnicima, koji su, mogu reći, nadešli svoje stranačke interese i podredili jednom općem interesu, prepoznali su opći interes ovoga našeg grada, ove naše zajednice i uživaju se svaki segment ove naše zajednice, prepoznaju probleme i pokušavamo na vijeću riješiti te probleme kroz prijedloge koje idu od naše načelnika. O detaljima iz rada općinskog vijeća stoji na raspolaganju, pitajte da. Evo ja samo mogu dopuniti da imam stvarno dobru suradnju sa predsjednikom, a i sa cijelim vijećem da nemamo ova istina što je predsjednik rekao, da nije bilo izraženo kao što je znao biti, je sad istina da mi da imamo većinu neku, ali nije bila izražena ta neka stranački sitni interesi kroz većinu, uglavnom s odluke na, ja sam nedavno pitao jednog nebitljivskoj stranke vijećnika što se bira na sudu za, onako kao je onda ne bude jedno nas to sve. Jednolično, pa eto iz šale, iskreno. Ali uglavnom, mislim da smo tu uspjeli postići jednu razinu kulture, ako nešto dobro nema pravo nikom reći iz nekih radova što pripada, što ne predlaže to njegova stranka ili načelnika, ako nije te neke od njegove opcije da to negira i mislim da smo tu. Ja sam se osobno trudio, bude nekakvih stranačkih nekad i medijskih natpisa i pisanja, ali ja to pokušavam nekako motivirati i ne osjećam se previše. Nek ljudi pišu, pa opet na kraju ljudi će sami znati procijeniti šta je dobro, šta nije i ko radi dobro, ko ne radi dobro. Možemo se mnogo sa svih pohvaliti, ne mogu se žaliti da mi stvaraju i naravno ovdje ovom prijedlogu ima mogu reći i zahvaliti se i svojim pomoćnicima i djelatnicima koji uglavnom njih velika većina odgovaraju za naravno u stazu državnog sudanika i mislim da što se tiče kvalitete i struke da možemo odgovoriti izazovima koji su predama, vjerovatno tih nekih pristupnih fondova, ali lagano podlađujemo kadrove onoliko koliko se može i prema potrebama i ja se nadam da ćemo biti spremni kad bude mogućnosti aplikacije za koje kakve, mada i dosad nisam pokazao i ovaj, recimo, sljedećanje kanala u Igorata Natakni. Dao su neki malo zamjeraju, misle da smo mi to lobirali, ali isto mi je to išlo kao po moju, to što kažu, zahvaljujući što su naše službe i tu je i komisija ključan bio puno, imali dobru projektnu dokumentaciju. I to su bili svi nekaj odreda na jednom sastanku gdje je ova predstavnica tri međunarodne zajednice, ovo jedne općine, kao dobro organizirane općine sad. Ona je tako rekla,
rekla na osnovu čega oni dolaze do tih zaključaka, vjerovatno nisu zbog nekakve naše ljepote, nego to prate na nekakvu prate, prate vi mediji, a prate i oni kroz suradnju sa svim međunarodnim organizacijama gdje smo evo, nekoliko projekata pilot sa OSCE-om, pilot projekt, tako da možda nije to ništa slučajno, reći da sam i tu zadovoljan, a da možemo više, možemo, ali uglavnom je problem su ograničena ova sredstva i izvori, veliki izvori, jer danas vi čujete situacije viška ovog, viška onog, županije, ne županije, ima ono viška administracija, ne znam ja koje je viška. Dobro bi trebalo vidjeti koje tu viška. Osnivaju se koje kakve agencije, pa ti moraš za svoje pare aplicirati, kako kažu, tražiti svoje pare po tim agencijama, pustiti, pratiti, pa hoćiti, pa politički, jesi li nisi, te ova stranka, te ova stranka. Daj ti vratiti ti te agencije i te ljude koji rade te poslove, ta sredstva po nekom ključu idu u ove, evo čuli ste, već smo zasajali neki dan, kad je bilo u nekim medijima milijardu i 300 miliona, da su uzeli više od tih proračunskih sredstava nego što su trebali po zakonu. A svi kriteriji idu u prilog upravo Sarajevu i ovim velikim sredstvima. I oni su još preko toga milijardi 300. Ti milijardi 300 miliona da je to podijeliti bilo na sto i koliko će na federaciji imamo, pa nas bi zapalo najmanje 10 miliona. I nije bi bili na koji. I imali bi tu puno ovo sve što nam sad i dužbi i rešava kod pitaj, bilo bi sve znači mogli bi puno toga krenuti gledati. Tako da, matematika je najbolja politika. Izračun kazne, izračun brojka, zakon brojeva je jedno i oni sve pokazuju. Tako da moramo logično i zaključivati, nije samo bitno i ko pripada kojoj političkoj stranci ili narodu, ovo će vam reći i svi načelnici i cijele federacije da se ne zadovolji po uzori manji općina sa manjom brojem stanovnika. Tako da je to uvijek tema. Hvala, načelniče, još jednom. Evo ja ću napomenuti, nije mi predsjednik, nije načelnik, onaj. Često se evo u zadnjih, možda pola godine, naravno, nisu mediji krivi, ali se pravilje ovo grad, Široki je grad, nije grad, evo ja samo jednu rečenicu, dvije, znači, još je nedostaje samo znači, objavljivanje u službenim novinama federacije, nakon što su u prošlom mjesecu oba parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine usvojili zakon o gradu, znači još nedostaje to objavljivanje, još uvijek nije objavljeno u službenim novinama federacije. Nakon objave 8 dana teče rok opštinskom vijeću da donese privremenu startarnu odluku i tada je i ono iz službe, jako mi, evo ja sam u ovom promotivnom nekakvom materijalu, ona je već tako da je to dan grada, faktički je, ali evo još uvijek nedostaje tih evo, nekakvih formalnosti pa da bi službeno Široki vijek postavio grada.